Goran, jutro srdačan pozdrav iz Zagreba, točnije sa Zagrebačke Savice. Ne samo da je hladno, nego pripremite i kišobrane. Kiša lagano počinje rominjati, rominjala je jutro prijeno sat vremena, a sada se čini se ponovno vraća. Išli smo škole, zašli ispred škole ovdje na Savici, zato što su školski praznici gotovi i nova školska, odnosno nastavak školske godine počinje od danas. Pripazite u prometu, na prvašiće pogotovo i one malo veće. Stanite na zebru kada god ste nalazite ispred škola. Provjerio sam sa Zetom, danas i Zetovi autobusi i tramvaji ponovno počinju voziti po redu kada je škola u pitanju. A kada je riječ o studentima, za njih se danas održava zanimljivi informativni dan. Na njemu možete čuti nešto više o dva projekta. Prvi projekt je program Ambasador. Riječ je o informiranju s ciljem zapošljavanja studenata u inozemstvu, točnije u Europskoj uniji, a drugi projekt je projekt Maraton, riječ je o online burzi za studente. Više informacije možete saznati na www.studentforindustry.eu. A otićemo sa riječju i do Lepoglave. Lepoglava je odlučila u skladu sa svojim strateškim opredjeljenjem postati zeleni grad, pa će stoga danas u tom gradu djelatnicima biti podijeljeni i ekološki bicikli, to na električni pogon, pa će onda djelatnici na posao moći dolaziti i obavljati poslove vezane za poslove u Lepoglavi na biciklu. Svaka čast za njih, a od nas toliko za sada. Uistinu je hladno, puše jaki vjetar i mi se idemo skloniti. Tko nam je od naših reportera ostao dužan drugo javljanje? Ognjen Golubić, koji nas vodi na, ti bi mogla čak i znati gdje je to, ja baš i ne, na jedno mjesto koje je do jučer bilo smetlište, a danas izletište. Dobro vam jutro, u puno smo navrata snimali okoliš koji je devastiran od strane čovjeka. Evo jedna drugčija priča, nalazimo se nedaleko Brezovice i jedno društvo koje je uredilo, potpuno uredilo protekle 4 godine jedno područje. Anto Galić, predsjednik društva, dobro vam jutro. Dobro jutro. 4 godine ovdje se nalazilo, prije 4 godine ovdje se nalazilo jedno veliko odlagalište, divlje odlagalište otpada. Vi ste to odlučili sve skupiti, pospremiti i sada je potpuno drugačiji dojam kada se dolazi ovdje. Otkud vam je ideja došla da to uredite i sve ste napravili samostalno? Pa ideja je došla čisto jednostavno, normalna stvar je da smo ljubitelji prirode i zaštiti prirodu treba. I nekako smo se angažirali oko tog da promijenimo, da pokažemo da se može i drugačije i želim istaknuti da smo sve svojim sredstvima i svojim radom napravili. Koliko je smeća ovdje bilo? Koliko ste ga izvukli odavde samostalno? Pa procjena inspekcijske komisije bila oko 3000 kubika. Znači nekih 100 kamiona, 150. Neću ne govoriti koliko vas je to koštalo. Pa ne toliko, malo smo se snalazili opet ipak. Ne toliko financijski koliko, angažirali smo se i uglavnom rešeno je to. I ovo raslinje je uređeno, uređen je nasip, tako da je otvoreno za sve ljude, za izletnike, ribiče. Ali i životinjice, rekli ste mi za njega jedna priča koja je pozitivna, ovdje ste ga našli, nekoga je ostavio da ugine prebijenog i danas je zdrav i veseo. Medo je u biti inicirao sve to. Njega sam našao kao štene tu prebijenog i u tom smetlištu i onda sam odlučio da može biti drugčije. Niste bili sami ovdje, s nama je gospodin Mario Seštić, dobro jutro. Dobro jutro. I vi ste se pridružili ovoj akciji? Pa je, kad sam čuo Dante o čem se radi, uključio sam se i baš mi je drago zbog toga. Imali smo barem godišnje 10-15 akcija na kojima smo čistili i uređivali ovaj okoliš, tako da on izgleda sada kako ga vidite. A da vidite kako je izgledao prije, ne bi prepoznali ovo mjesto. Ko najčešće dolazi ovdje na ovo područje? Evo, gospodin Ilija Ljubić, on je dopredsjednik društva i on je tu blizu i on je jedan od češće koji dolazi. Dolaze ljubitelji prirode, zaljubljenici u prirodu i dolaze ljudi koji su znali kako je ovo nekad izgledalo, a kad vide kako izgleda, sada onda su fascinirani onim što vide. Jeste li znali možda ko onečišćuje prirodu na ovaj način? Ko dovozi ovdje smeće? Vam se on uključio u akciju pa pomogao? Ne, normalna stvar. U početku ove akcije većina, znači lokalnih, proglasili su nas kretenima, međutim sad je druga priča, sad bi mnogi htjeli i pridružiti se, ali nemaju hrabrosti jer ne mogu ono što su rekli nekad pogaziti zbog svog ponosa.
U svakom slučaju, prekrasno mjesto. Ovdje dolazite vi s obiteljima, dolaze ribiči i dolaze uživati u prirodi. Tako je, znači dolaze znači prije svega članovi društva koji su ovo sve inicirali, a samim tim dolaze i drugi prijatelji, društvo, rodbina, svi koji žele pomoći da se ovo napravi stvarno jedno lijepo mjesto blizu Zagreba. Još samo pitanje za kraj, gospodine Galić, pretpostavljam ovako ste sad krenuli, pa možda nastavite i dalje ovaj tu potočić iza nas je dugačak, rekli ste mi preko 800 metara, hoćete nastaviti i dalje? Dugačak je 862 metara, naravno, nastavljamo dalje i još imamo u planu i druge sadržaje, ne znam, poput malog igrališta za nogomet, odbojku na pijesku staviti, bočališta. Tako da, znači, da bude za sve građane. Ja, hvala vam lijepo. Još samo za kraj, točniju lokaciju za sve one koji bi vam se htjeli doći baciti udicu. Znači, to je kanal Luže na poziciji između Odranskog obrežja i Lukavica uz rijeku Lomnicu. Vrlo jednostavno način. Ja, hvala vam lijepo još jednom. Uistinu pozitivan primjer. Svaka čast, treba dakle više raditi na očuvanju prirode i podržavati ovakve akcije. A sad, dečki, negdje na toplo, s obzirom da je i dalje u Zagrebu veoma mrzlo. Toliko od nas, srdačan pozdrav.